Odabir destinacije i agencije nisu jedino što treba napraviti kad učenike vode na ekskurziju, kaže nastavnica Amira Fafulić, koja će s krajem ove školske godine u zasluženu penziju. 10 puta je vodila na putovanja maturante. Velika je to odgovornost, kaže ona. Prije svake ekskurzije razredne starješine kao i direktor obave razgovor sa roditeljima i roditelji su dužni da svoje razrednike, pošto je to jako velika odgovornost, upute sa svim problemima učenika, njihove djece, kada je zdravlje njihovo u pitanju, ako piju lijekove, da mogu im dati lijekove, da nastavnici vode računa o tome jer ne smiju prepustiti djeci da sama djeca uzimaju lijekove. Zatim vode računa o tome da im bude autobus moderan, da autobus ne samo da bude moderan, nego da bude tehnički ispravan. Tehničku ispravnost vozila za ekskurzije između ostaloga zahtijevaju i propisi koje je za ovu oblast nametnulo kantonalno ministarstvo za obrazovanje i nauku. Načela za organizaciju ove vrste putovanja te izleta i logorovanja za učenike propisuju da agencija koja ih vodi na put mora biti sa iskustvom i licencirana, da ima autobuse mlađe od 10 godina, 2 vozača za smjenjivanje i da djecu ne voze od 10 sati na večer do 5 sati ujutru. Propisano je da direktor škole bira vođu puta, da na svakih 10 učenika kad su odjeljenja nižeg uzrasta, nižih razreda, ide jedan nastavnik, za odjeljenja sa starijim učenicima ide na 20 učenika jedan nastavnik. Ako na putovanje ide dijete sa posebnim potrebama ili dijete sa određenim hendikepom, onda se za njega šalje poseban pratilac, odnosno on može ići uz pratnju roditelja. Ono što najviše brine roditelje, kažu u agencijama, je hoće li djeca biti zdravstveno osigurana. Vlasnik turističke agencije, koja posluje skoro 30 godina, kaže da je to neupitno. Ako su na području Bosne i Hercegovine, važi im osiguranje koje već imaju. Za inostranstvo se to reguliše ugovorom sa osiguravajućim kućama. Nijedna škola sigurno sa područja TK ili BiH ne ide van zemlje BiH bez police međunarodnog putnog osiguranja, putnog zdravstvenog. To su najčešće, pazite, grupne police osiguranja. Znači, obično su to police osiguranja koje su, jer to zapad traži, do iznosa od 30.000 eura ili 58-59.000 maraka. Po pojedincu, ne grupno, nego po pojedincu. Ne treba biti bojazni za djecu na ekskurziji, kažu u agencijama, školi i u Ministarstvu za obrazovanje i nauku, barem ne više nego što svakodnevno brinemo za njih. Bit ekskurzije je u zabavnom i edukativnom sadržaju o kojemu se nakon putovanja podnosi izvještaj nastavničkom vijeću škole koju učenici pohađaju. Nastavničko vijeće eventualno usvaja izvještaj vođe puta i daje ocjenu o uspješnosti ekskurzije. Iskustvo iz škola je takvo da svake godine novu generaciju vode na neku od već provjerenih destinacija, što podrazumijeva dodatnu sigurnost za učenike putnike.